I ćao ljudi, danas ću vam pokazati igrice koje ću snimati u maju mjesecu. Prva igrica je Amnesia: A Machine for Pigs. Znači to je horror igrica i veoma je dugačka, tako da ću se pomučiti da je pređem. Snimat ću je možda 2 mjeseca, ovaj još jedan. Onda Country, već sam snimio 3 gameplaya o Countryima i to je dosta za na primjer ovu nedelju. Onda Slender. Znači to mi se sada edituje i znači isto horror igrica, zanimljiva, ali vrlo strašna. Onda South Park: Stick of Truth. To je neka kao smiješna igrica, avanturaka i veoma je zanimljiva i dugačka i to tako. Onda Minecraft, znači jedna od najpoznatijih igrica na svijetu, svi je skoro igraju i to je isto jako zanimljiva igrica. I Outlast: Whistleblower, znači to je isto horror igrica koja je izašla pre jedno mjesec dana, jedna od novih igrica. I znači kad izađe Watch Dogs, to ću da snimam odmah, neću ni prelaziti, odmah ću da snimam. I nadam se da vam se svidjelo ovo i hvala što ste gledali i doviđenja.